Lijep pozdrav dragi učenici. U ovom videu bavit ćemo se sa trigonometrijom u stereometriji. Za početak, što uopće znači stereometrija? A to je zapravo geometrija u 3D prostoru, odnosno moglo bi reći prostorna geometrija. Kao što smo se do sada bavili sa trokutima i četverokutima koji se nalaze u ravnini, odnosno u dvodimenzionalnom prostoru, Sada ćemo zapravo proširiti taj problem na trodimenzionalni prostor. I kao što možete vidjeti na ove tu dvije slike, ovo tu zapravo trebamo zamišljati u prostoru, gdje ovaj tu brid se zapravo nalazi iza ove tu površine definirane sa ova dva brida, A i C. Dakle, kao što možete vidjeti, tu se sad javljaju još neki novi kutevi, koji će nam zapravo dosta otežati traženje ovih što će nam zapravo dodatno otežati traženje atributa i rješavanje takvih matematičkih problema. Međutim, vidjet ćemo da se zapravo taj kompliciraniji problem samo treba razlomiti na manje jednostavnije dijelove, odnosno u konačnici ćemo koristiti svu ovu trigonometriju koju do sada već dobro znamo. Dakle, ova problematika sa kojom ćemo se baviti u ovom videu nije nešto što se očekuje da znamo riješiti na državnoj maturi, ali je svakako korisno i dobro da prođemo jednom kroz to i vidimo koliko zapravo možemo puno toga sa onim najjednostavnijim stvarima kao što je poučak o kosinusu i ostala trigonometrijska pravila. I da dobijemo malo bolji osjećaj za prostor, a ne samo za 2D sustave. Dobro, pa riješit ćemo ovaj jedan primjer za računanje obujma paralelepipeda. Što je uopće paralelepiped? Paralelepiped je tijelo omeđeno sa plohama koje su paralelogrami. Posljedica toga je da su nasuprotne plohe u paralelepipedu međusobno paralelne. Općenito se volumen paralelepipeda može izračunati prema ovoj jednostavnoj formuli, dakle površina puta visina na tu površinu. Dakle u ovom tu slučaju radi se o ovoj donjoj površini i ovoj crvenoj visini v. Dobro, dakle u paralelepipedu plohe su paralelogrami, pa onda površinu jedne te plohe možemo jednostavno izračunati kao a puta b puta sinus gama što smo izveli u prethodnom videu. A što je sa visinom? Kako ćemo nju izračunati? Pa idemo prvo malo bolje razmisliti o ovoj ovdje situaciji. Općenito kada modeliramo nešto u trodimenzionalnom prostoru, onda si crtamo trodimenzionalni koordinatni sustav. Možemo ga ovako predstaviti na papiru. U matematici je općenito koristiti desni koordinatni sustav. Što to znači? To znači da ako ovako predstavimo naš koordinatni sustav, onda ćemo ove osi imenovati u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. Dakle, ovo može biti x, ovo može biti y. Oni zajedno čine ravninu XY koja bi bila dakle, u ravnini papira, a ova ovdje treća os će onda biti z. I ona zapravo strši prema nama pod pravim kutem sa ravninom papira. Dakle, ovo tu su sve pravi kutevi. Ali naravno desni koordinatni sustav nije pravilo. Možda ćemo pri modeliranju trebati koristiti lijevi koordinatni sustav. U tom slučaju e, trebali bi zamijeniti ovdje x i y i onda bi zapravo e, imenovanje išlo u smjeru kazlike na satu. A drugi način na koji možemo razmišljati o tome je li koordinatni sustav lijevi ili desni, je ono pravilo desne ruke. Vjerujem da ste već čuli za to pravilo jer se koristi u fizici često. I kod množenja vektora. A ako niste kako se to zapravo radi. Evo ovdje jedne slike za vizualizaciju tog pravila desne ruke. Položi se ruka tako da prsti usmjereno pokazuju u tom smjeru od x osi do y osi, ovaj manji kut, dakle ovaj pravi kut i ako se radi o desnom koordinatnom sustavu, onda će palac pokazivati u pozitivnom smjeru osi z, a ako je lijevi koordinatni sustav, onda će palac pokazivati u negativnom smjeru e, osi z. Dakle u lijevom koordinatnom sustavu e, strelica od z bi išla ovako prema dolje. Evo ova tu slika recimo Pokazuje kako se radi sa kutnom brzinom u fizici, ili recimo ovaj ovdje primjer pokazuje silnice e, magnetskog polja koje nastaje zbog struje koja teče kroz neki ravni vodič. Ovo tu je samo jedna perspektiva pogleda na ovaj desni koordinatni sustav. Ponekad će nam možda biti jednostavnije crtati ovakvu situaciju, da z predstavlja visinu, a x i y nam predstavljaju ovakvu jednu plohu i sada bismo mogli ovaj naš paralel epiped smjestiti u ovakav jedan koordinatni sustav. No dobro, to je ovako bila malo digresija kako razmišljati u 3D prostoru i to crtati na papir. No konkretno u ovom našem slučaju ne treba nam koordinatni sustav, nego u čemu je zapravo problem pronalaženja ove visine V. Pa evo, probat ćemo si nekako izdvojiti taj dio priča. Ovaj ovdje naš paralelipiped je prostorno nagnut prema iza i desno. Što znači da do visine možemo doći, tako da prvo pronađemo pobočku, odnosno ovu ovdje dužinu h koja predstavlja visinu paralelograma ovog tu paralelograma koji je nama najbliža, koji je omeđen sa bridovima a i c. Dakle, da bismo došli do visine v, nacrtali smo ovaj pravokutni trokut i u njemu onda želimo pronaći kut i hipotenuzu. Da bismo došli do te hipotenuze H, koristit ćemo brid paralelipipeda C i ovaj kut beta. Dakle, H je jednako C puta sinus beta. I treba nam ovaj kut delta. Kako doći do tog kuta delta? Ovdje je već napisana gotova formula kako to izračunati. I ako je ovako malo pogledamo, ona izgleda dosta nerazumljivo, vidimo da se tu koriste i kutovi alfa, beta i gama, dakle sva ova tri kuta koja definiraju paralele epiped. I kad malo razmislimo o tome u prostoru, pa da, do, doista nam trebaju sva ta tri kuta da bismo mogli pronaći taj kut delta. Ovako na prvu je malo nezgodno razmišljati o tome, ali ako gledamo korak po korak, Mogli bi imati paralelepiped koji je nagnut samo prema iza ili samo prema desno. I u tom slučaju jedan od tih kuteva a, alfa ili gama, recimo. I u tom slučaju jedan od ovih kuteva, recimo, alfa ili beta, bi bili 90 stupnjeva. I u, ovom tu, u ovoj tu formuli njihovi kosinusi bi bili nula. I onda bi se ovo tu pojednostavilo. I to su primjeri koje vjerujem da biste mogli i sami riješiti, jer bi se ta visina v u tom slučaju nalazila na jednom od tih paralelograma, odnosno drugim riječima ta visina bi se poklapala sa pobočkom h. Da, dakle, to bi bilo dosta jednostavnije za riješiti. No, naravno, mi ovdje promatramo jedan općeniti slučaj paralelepipeda i ako znamo riješiti takav, onda znamo riješiti i bilo koji jednostavniji. Pa zapravo za računanje te visine v, koristit ćemo trigonometriju tog pravokutnog trokuta, odnosno reći ćemo da je v jednako h puta sinus delta. I sada da vidimo kad bismo u ovu tu našu formulu ubacili umjesto p ovaj ab sinus gamma, a umjesto v bismo ubacili sinus delta puta h, a h je zapravo c puta sinus beta, to je zapravo ono što imamo ovdje napisano u knjizi ovaj tu ovdje redak. Dobro, nama treba sinus od delta, ali ako nađemo i kosinus od delta, to će biti dovoljno dobro, jer znamo kako možemo iz kosinusa dobiti sinus. Dobro, pa idemo onda korak po korak vidjeti kako uopće doći do ove ovdje formule. Kut delta je zapravo kut poklapanja ovih dviju strana našeg paralelepipeda, doljnje i ove prednje. Evo ovako ću nacrtati ova tri brida A, B i C. Tu ću sada povući jednu dužinu koja će biti okomita na brid A i ležati će u, na ovoj plohi AB. Dakle ovako. To je pravi kut. I isto tako mogu povući dužinu koja će biti okomita sa bridom A i ležati će na plohi AC. Dakle ovako i tu je onda pravi kut. I sad zapravo ovaj ovdje kut između te dvije stranice je naš traženi delta. Radi jednostavnosti izvoda ove formule, ove dvije stranice nazvat ću sa x i y, dakle ovo će mi biti x, a ovo će biti y. I ako docrtam još jednu dužinu koja spaja ta dva brida ovako, nazovem to recimo z, Onda sam dobio ovaj ovdje trokut x, y, z koji ima ovaj kut delta. I nad tim trokutom ćemo primijeniti poučak o kosinusu. Dakle, z na kvadrat je jednako x na kvadrat plus y na kvadrat minus 2xy kosinus delta. I primijetimo sada da ova naša stranica z leži na ovom tu trećem paralelogramu, ali ono što je ovdje evidentno da niti x, niti y, niti z, niti delta mi zapravo ne znamo. Dakle, ovo je jedna jednadžba sa četiri nepoznanice. I to ne možemo riješiti. Na neki ćemo način trebati eliminirati ove neke nepoznanice. Konkretno želimo eliminirati dakle, z, x i y i umjesto njih želimo koristiti ove kuteve alfa, beta i gama našeg paralele epipeda. Pa da bismo to napravili, iskoristit ćemo poučak o kosinusu nad ovim ovdje trokutom. Dakle, z i ova dva plava brida. Njih možemo nazvati sa q i r. Dakle, z na kvadrat će biti q na kvadrat plus r na kvadrat minus 2 Q R kosinus ovog ovdje kuta. Dakle, taj kut je u našem slučaju alfa. I sada možemo substituirati ovaj z na kvadrat. Dakle, možemo reći da je ovaj gore izraz jednak ovom dolje izrazu. Ako sada još ubacimo ovu ovdje stranicu, nazovimo ju k, vidimo sada da je ovaj Q, Y, K trokut je zapravo pravokutni trokut. I K možemo izraziti preko Pitagorinog poučka. kao hipotenuza na kvadrat, dakle Q na kvadrat minus Y na kvadrat. Što zapravo imamo u ovoj našoj jednadžbi kada bismo ovaj Y na kvadrat prebacili na drugu stranu, on bi promijenio preznak, pa onda možemo umjesto toga napisati K na kvadrat isto tako ovaj trokut x, r, k je također pravokutni trokut. Jer ovdje je pravi kut. Dakle, opet možemo primijeniti Pitagorin poučak i reći da je k na kvadrat, hipotenuza na kvadrat, odnosno r na kvadrat, minus x na kvadrat. Pa to isto imamo u ovoj našoj jednadžbi. Kada bismo ovaj x na kvadrat prebacili na drugu stranu, on bi postao negativan i onda umjesto ovdje x na kvadrat i r na kvadrat, dobit ćemo još jedan k na kvadrat, odnosno možemo ovdje pisati 2k na kvadrat. Evo, ja zapisat ću to sad u jednom redu da bude preglednije. Možemo cijelu jednadžbu podijeliti sa minus 2 i onda ćemo imati x, y, kosinus delta je jednako qr kosinus alfa minus k na kvadrat. I sad napokon možemo napraviti jedan trik da ove sve stranice x, y, k, q i r pretvorimo u trigonometrijske funkcije. Cijelu jednadžbu ćemo podijeliti sa k na kvadrat. I to ćemo zapisati kao x kroz k, y kroz k, kosinus delta jednako je q k, puta r kroz k, kosinus alfa i minus 1. I sad što su nam ovi tu razlomci koji su se ovdje pojavili? Pa gledajmo opet ovu skicu i ove trokute u njoj. Dakle, imamo x kroz k, ovaj trokut koji ima x i k je pravokutni trokut, omjer kateta tog pravokutnog trokuta možemo izraziti kao tangens od ovog kuta, odnosno tangens od kuta gama u našem slučaju. Možemo odmah pisati to kao sinus gama kroz kosinus gama. Na sličan način y kroz k, dakle opet imamo pravokutni trokut, on će biti tangens od ovog kuta, odnosno od kuta beta. U našem slučaju Dakle, ja ćemo sinus beta kroz kosinus beta. Prepisujemo kosinus delta i to je jednako q kroz k, da vidimo to, to nam je hipotenuza kroz kateta. Dobro, znači ako uzmemo kosinus od bete, onda bi to bilo kate, k kroz q nama treba q kroz k. Dakle, to će onda biti 1 kroz kosinus od beta. Za r kroz k, dakle, r je opet hipotenuza pravokutnog trokuta. Dakle, ako uzmemo kosinus od gamma, onda bi imali k kroz r. Mi ćemo onda uzeti 1 kroz kosinus gamma. To se još množi sa kosinus alfa. E, dobro, znači ovdje tu zapravo treba pisati ovako kosinus alfa i ovih minus 1 prepisujemo. I super, u ovom tu sad izrazu više nema nikakvih stranica, sve je preko kuteva alfa, beta, gama i delta. I sad možemo konačno izraziti taj naš kosinus delta, tako da cijelu ovu jednadžbu podijelimo sa ovim svim što je ispred kosinusa delta na ljevoj strani. Dakle, konačno onda imamo kosinus delta je jednako da vidimo a što će se dogoditi s ova dva razlomka, dakle, kosinus beta, kosinus gama, to će se pokratiti i imat ćemo samo kosinus alfa kroz sinus gama i sinus beta, a ovih minus 1 će biti minus, dakle, recipročno od ovoga, odnosno, kosinus gama, kosinus beta kroz e, sinus gamma sinus beta, što vidimo da je isto kao i u prvom razlomku, pa onda u stvari možemo to sve staviti u taj jedan razlomak. I da vidimo, pa da, to je zapravo isto kao i ovo što je tu u knjizi napisano. Super. I sad napokon možemo nastaviti sa ovim našim računom za volumen paralele epipeda. Tu smo iskoristili onaj teorem da je sinus na kvadrat plus kosinus na kvadrat jednako 1 iz toga se onda može izvući da je sinus od delta zapravo korijen iz 1 minus kosinus od delta na kvadrat. Dakle, tu je onda ubačen taj razlomak i kvadrirano je gore i dolje. I u toj ovdje formuli a, b, c, beta, gama i alfa to sve imamo zadano u zadatku. Dakle, sad možemo to sve upisati u kalkulator i dobiti taj volumen. Tu su sad još provedene neke operacije da se to kao malo pojednostavi. I onda ovdje tu sad ova cijela formula koju naravno nitko od vas ne traži da zapamtite na pamet. Zapravo mi smo tu prošli cijeli postupak kako doći do toga. I to je ono što, što je bitnije da razvijamo taj način razmišljanja. Dobro, evo malo je bio kompliciraniji zadatak pa smo potrošili već cijelo vrijeme od ovog videa tu sad još svašta se može raditi. Na primjer, ovdje imamo neki zadatak sa stošcem. Evo, ako nekoga zanima, možete sad staviti pauzu, probati ga riješiti sami ili proći kroz ovaj tekst u knjizi da vidite kako se neki takav primjer radi. U principu, ako se nađete kada u životu sa ovakvim nekim problemima, bez straha rješavajte to korak po korak sve se može pojednostaviti i izvesti. Samo treba dosta kreativno razmišljati. Ali u konačnici ja mislim da su takve stvari, vježbanje takvih primjera, da je to najkorisnije od matematike, jer razvija upravo takav logički način razmišljanja, kreativni način razmišljanja. Uglavnom, s ovim videom završavamo priču o trigonometriji. Nadam se da vam je bilo zanimljivo sve to i da sami već osjećate koliko je ta trigonometrija korisna u raznim primjenama. No dobro, evo neću vas više gnjaviti. Lijep pozdrav do sljedećih instrukcija.